Evo me u Vranjačkom polju, kod rijeke Bosne, kod Vranjačke skele. Mjesto gdje je uvijek lijepo doći i odmoriti se i sjetiti se uspomena od prije čak i pola vijeka. Ovo je mjesto uvijek imalo posebnu draž, kao što sam već pričao, ovdje iz Vranjačka skela, preko puta ili preko Bosne je Vranjačko polje koje u svoje vrijeme bilo obradivo gotovo sve. Nijedne parcele nije bilo neobrađene. Samim tim bila je potreba i za prevozom preko rijeke i Vranjačka skela uvijek je bila u funkciji. Doduše, nekada davno skela nije bila na ovom mjestu, nego je bila niže nekih stotinjak metara, ali pošto na tom mjestu u ljeti kada je suša nivo Bosne bio veoma nizak, tadašnji aktivisti koji su radili na skeli u polju pronašli su ovo mjesto gdje je Bosna bila duboka, pogodna za vožnju preko čitave godine. Sada kada se nalazim ponovo ovdje, evociram uspomene i sjećam se ljudi iz tog vremena. Skeleđija, kao što su bili Stojan Vuković, Božo i Milan Mrkonjić, Mićo Mrkonjić, Milan Jovan Milovan Cvijanović i još mnogi drugi. Uvijek je bilo, kako su oni zvali, 7-8 redara, dakle svakodnevno se mijenjali, ali je promet bio svakodnevan. Zaprežna vozila, pješaci, dovikivanje skeleđije s jedne ili druge strane ozvanjalo je Vranjačkim poljima, kopači na sve strane, jedni kupe sijeno, jednostavno život se odvijao u punom jeku. Gore je pogled gdje sada ptice kupaju se, Bosna je potpuno plitka, bio je čamac, Vukovića čamac i bilo je tu velike dubine. Tu je bilo mjesto gdje su se mnogi kupali, skakali sa bajra, bilo je atraktivno, jednostavno kao na nekoj plaži. Sada gledamo pustoš kao i svakdje drugo na sve strane. Došla su druga vremena. Skela naravno stoji na istom mjestu kao i prije desetak i 20 i više godina. Bosna teče nizvodu do duše, kao što možemo vidjeti, potpuno plitka za pregaziti skela i kada bi trebalo ne može voziti. Na drugoj strani pristupačno put je zarastao, ne može se doći, ali to su taka vremena, to je ceh koji plaćamo što narod odlazi ka zapadu, ka boljem životu. I onda naravno kada se sjetimo onih vremena, ne kažem da je bilo lako, čuvala se stoka, ručno se sve radilo, ali je bilo veselo. Sada svi imaju sve, ali nema onog veselja. Na ovom skelu, na ovom mjestu stvari, još jednom ću posjetiti se i na ovu zgradu. Dakle, omladina je se sjetila da otrgne ovo zaborava, pa je na ovom mjestu, kao što vidimo, po ko zna koji put, napraviti lijep objekat za odmor. Mnogi su učestvovali u akciji. Posađeno je okolo, kao što znamo, stabla. Ovdje je i roštilj. A onda je Živko Gavrić donirao, postavio klupe, sto, zaista lijepo mjesto. Uredno je sve, čisto, pravo, pravcato mjesto gdje se može odmoriti. Ako se s druge strane rijeke Bosne ne obrađuju polja, s ove Vranjačke strane
Uglavnom se rade parcele, naravno ima i onih koji se ne obrađuju, jer vjerovatno nema ko, par ljudi još drži do poljoprivrede, rade. Ovaj put kojim sada idem prema mjestu gdje je nekada bila skela, gotovo potpuno isti kao i prije 30-40 godina. Dakle, sve isto. Naravno, parcela ne može otići, put ostaje, samo nema naroda. Tako je bilo i prije stotina godina, priroda ista, nepromjenljiva, manje i više. Generacije se smjenjuju, ali sve manje i manje ostaje na ovim prostorima. Da li će doći neka druga vremena, teško je pretpostaviti. Vjerovatno moja generacija i sljedeće neće dočekati. Ali jednostavno, ovo je mjesto koje zaista budi emocije. Upravo zbog toga što sam proveo gotovo čitav život i svakodnevno sam dolazio ovdje, da li čuvajući stoku, da li radeći sa zapregom, da li vozeći skelu ili pa kupajući se ili igrajući lopte. Imali smo ovdje neko improvizovano igralište gdje smo se okupljali na desetine nas. Sada ostaje da se sjećamo uspomena. Inače je mjesto udaljeno možda nekih 500 metara ovim putem, i to veoma dobrim putem do centra sela. Dakle, nije daleko, blizu je. I kamo sreće, samo da nas ima više, da se okupljamo, da se sastajemo. Ali šta da se radi? Mnogi su ocijenili da je bolje širom zapada, sa boljim standardom, bolja auta se voze, kupuju se stanovi i vjerovatno im je dobro i neka je. Ono što je ostalo ovdje, omladine, a ima ih, nastojaće da dokažu ili barem pokušaju da se može i ovdje živjeti od svog rada, ne kao na zapadu, ali u svakom slučaju solidno i svoj na svome. Evo vidimo, ovdje je bila staza i put u svoje vrijeme koji je povezivao Čamac Vukovića ili mjesto koji smo zvali Muljevi, odakle se skakalo u velike dubine. Sada je zaraslo, prohodnost nema, nema više ni ribara, ni bilo koga. A onda se sjetim i svih onih koji su davno ovdje živjeli, skelarili, radili, i još jednom da pobrojim koji se trenutno sjećam, dobrih ljudi koji su ostavili pečat vremena. Pa počet ćemo odavde, Milan Mičić, Milan Cvijanović ili Šećerović, Marko Cvijanović, Božo Mrkonjić, Mićo Mrkonjić, Novak Cvijanović, Milovan, Dragomir, također Cvijanović i Miloš Vuković, koji je na sreću još uvijek jedini od te generacije u životu. Svi su oni radili ovdje, skelarili, ali eto, vremena se mijenjaju. Ono što isto, rijeka Bosna teče niz vodu, skela stoji, ptice cvrkuću, a život prolazi.